odjelu onkologije Klaićeve bolnice u Zagrebu liječe se djeca oboljela od malignih bolesti. Potreban im je i neurofeedback, uređaj koji bezbolnom metodom pomaže pri rehabilitaciji od teških posljedica liječenja. Naime, osim mučnina i gubitka kose, kemoterapija usporava psihofizički razvoj djeteta te otežava ponovni povratak u školu. Kuma projekta Severina razveselila je malene pacijente svojim dolaskom te im potpuno promijenila jedan, inače dosadan, a često i bolan, dan u bolnici. Ovoj djeci je potrebna pomoć. Sve što trebate napraviti je samo okrenuti broj telefona. 060 9007. Kupnjom ovog aparata pomoći ćete u ublažavanju straha, boli, mučnina ili depresije kod ove djece. Omogućit ćete i stručno doškolovanje psihologinje koja će ga koristiti. Uređaj je prijenosan, što znači da će služiti na više odjela i besplatan. Za terapiju njime bit će dovoljna liječnička uputnica. Uz vašu pomoć, dragi gledatelji, ova djeca će lakše proći oporavak od posljedica liječenja. Dovoljno je da nazovete. Hvala vam.